U hrvatskim govorima postoji pravo bogatstvo nazivlja za blagdan Isusova uzašašća u nebo, koji se slavi sutra, 40. dan poslije Uskrsa. I Čakavci i Kajkavci slično nazivaju ovaj blagdan. Gradišanski Hrvati, mahom Čakavci, blagdan Kristova uzašašća u nebo najčešće nazivaju vanebo zastupljenje. Međutim, slična imena toga blagdana nalazimo i kod Kajkavaca, pa je recimo u Samoboru zabilježeno ime Kristuševo zastupljenje, u Molvama isto nešto slično zastupljenje. U Hrvatskoj se vrlo često taj blagdan naziva i Spasovo. To ime vrlo često u šokačkim govorima. U kontinentalnoj Hrvatskoj kod Čakavaca često je u ženskom rodu Spasova, a kod ostalih štokavaca, recimo u središnjoj Bosni, Hercegovini, na Dubrovačkom području, to je najčešće Spasovdan ili Spasov dan. Na području od Istre do srednjodalmatinskih otoka pod mletačkim se utjecajem vrlo često rabi posuđenica s različitim glasovnim inačicama u istom značenju kao naziv Spasovo. Nekad je to sensa, nekad senca ili sjenca ili sjensa ili senza, pa čak i senzova i sensova i različite su druge mogućnosti fonološke inačice. Opet, budući da je to blagdan koji slijedi nakon onog običaja obilaženja križeva 3 dana prije, on se vrlo često zove i križi ili križi i to u čakavštini se takav tip imena može susresti od Istre pa sve do srednje Dalmacije, uključujući obalu i otoke. Inačice su križi, veliki križi, veli križi, križe, križa i slično tome. Budući da u vrijeme ovoga blagdana na svijet dolaze jančići, nema dovoljno mlijeka i sira za ljude, pa odatle i poslovice. Križi, sir pri križi i križi, mlijeko pri križi. U Međimurju se također može susresti ime Križovo, pa čak i oko Trakošanskog kraja u Zagorju Križeve i drugdje kod Kajkavaca, a ovaj oblik odnosnog pridjeva tipa križeva također je moguć i u čakavštini, pa i neki štokavci koji su pod čakavskim utjecajem imaju inačice križova. Važno je zbog sličnosti nazivlja ovaj blagdan ne zamijeniti s blagdanom uzvišenja Svetog križa koji se obilježava 14. rujna.